može. Lijepi pozdrav, dobar dan. Evo, sutra će biti 14 mjeseci od potresa koji je zadesio grad Zagreb. Ja moram priznati da sam cijelo vrijeme ipak očekivala, evo, nešto će se desiti, nešto će se pokrenuti, pa doći će proljeće, pa će nešto, pa evo, za ljeto će nešto, pa za jesen. No, kako stvari idu, vidi se da od te obnove, nažalost, ne znam kad će se pokrenuti i kad će nešto biti. Samo jedan podatak vam to pokazuje. Otprilike 25.000 zgrada u gradu Zagrebu je na ovaj onaj način oštećeno u potresu, bez obzira kakvu naljepnicu imaju. Do sad je donešeno 256 odluka. Ako se ide takvim tempom, treba 113 godina da se donesu sve odluke, ali da bi ih bila poštena, pa će one cijeli... one cijelo vrijeme im gratis do donošenja zakona, pa prvog programa mjera, pa ajde nek se je počelo iza nove godine. Ako se je počelo iza nove godine raditi, onda nije tih 113, nego svega 34 godine. Ali odluka vam je prvi korak, odluka vam je papir. Iza toga se trebaju provesti natječaji, trebaju se izabrati projektanti, treba se napraviti, ima otprilike 8 vrsta različitih projekata, pa se trebaju odabrati izvođači, pa se trebaju odabrati nadzorni inženjeri, pa se to sve zajedno treba napraviti. Dakle, ovo se pokazuje da će ova obnova, takozvana cjelovita, kao što je najavio premijer Plenković, zaista biti pokazatelj kako se obnova ne smije i ne treba raditi.